Dođi, sine, kupio sam ti legiće. Što će mi donijeti djed Božićnjak? Ništa, zaboravio si što je najvažnije u životu. Dobar dan, ko ste vi? Ja sam Petaljuga, a tko ste vi? Ja sam princ, što je najvažnije u životu? Nemam vremena za razgovor, na ples moram poći. Ples je važan, plesala bih cijelu noć. Dobar dan, a tko ste vi? Ja sam Crven Kapica, a tko ste vi? Ja sam princ, što je najvažnije u životu? Važno je baki odnijeti vino, kolače i cvijeće. I važno je da se s puta ne skreće. Prinče, mene ništa ne pitaj, moram hitno do bakine kuće. Nekako mi čudno srce tuče. Dobar dan, a tko ste vi? Ja sam Snjeguljica. Snjeguljice, što je najvažnije u životu? Važno je puno prijatelja imati i od nepoznatih ljudi ništa ne primati. Ljepota je najvažnija, to je ono što se traži. U životu ništa drugo ne važi. Ogledalo, ogledalce moje, najljepši na svijetu tko je? Dobar dan, a tko ste vi? Ja sam Ljepotica. Recite mi, molim vas, što je najvažnije u životu? Važno je ispuniti obećanje i suda na vrijeme stići. Važno je sve drage ljude i zvijeri voljeti i obići. Dobar dan, ko ste vi? Što je najvažnije u životu? Prinče mali, zar tvoja pitanja nemaju kraja? Vidiš da žurim, moram u svoj ledeni dvorac dovesti Gerdu i Kaja. Što je u životu važno? U čemu se tajna krije? Ništa mi to jasno nije. Važno je da budeš dobar i da govoriš čarobne riječi. Prinče, tvoj tata je ljut jer si mu zaboravio hvala reći. Hvala ti, Vilo. Tata kralju, sjetio sam se. Hvala ti za legiće. Dođi, prinče, sad ćemo zajedno napisati pismo o djedu Božićnjaku. I zato, dragi roditelji, učitelji, hvala vam na svemu, sretan Božić!